Opredeljenje vlade Zeničko-dobojskog kantona jeste da jača segment privrede ovog kantona, a to svakako podrazumijeva i razvoj turizma te osnivanje turističke zajednice Zeničko-dobojskog kantona, istaknuto je prilikom potpisivanja ugovora o dodjeli subvencija za razvoj turističke infrastrukture i turističke ponude. To je samo još jedna poruka da ćemo u budućnosti staviti poseban akcenat na razvoj turizma na području Zeničko-dobojskog kantona. To je prije svega i uspostava i određene turističke zajednice na području kantona. Smatramo da postoje odlični turistički potencijali koji je potrebno iskoristiti, a da bi se razvijao turizam tu moramo svakako imati i odgovarajuću turističku infrastrukturu koja će biti na usluzi svim turistima koji će posjećivati naš kanton. Naglašeno je da će zadaća turističke zajednice Zeničko-dobojskog kantona biti da iskoristi značajan turistički potencijal u ovom kantonu, te da se očekuje ozbiljno povećanje prihoda i dolazak većeg broja turista. Mi smo opredijeljeni da formiramo što prije turističku zajednicu Zeničko-dobojskog kantona, čiji će zadatak biti da sav taj potencijal koji mi imamo u Zeničko-dobojskom kantonu, koji je znatno velik, veći nego što imamo prihode, mi očekujemo ozbiljne povećanje prihoda kad je u pitanju turizam, dolazak veći broj turista. Naravno, turistička zajednica će dobiti obavezu da u koordinaciji sa vladom, sa ministarstvom za privredu, da ima zadatak da promoviše naše turističke potencijale koje mi imamo. Ugovori o subvencijama za razvoj turističke infrastrukture i turističke ponude potpisani su sa 3 jedinice lokalne samouprave, Maglaj, Usora i Kakanj, 6 udruženja i 4 privredna subjekta koji se bave turističkom djelatnošću u ukupnom iznosu od 239.000 konvertibilnih maraka.